Ibadeti približavaju čovjeka Allahu. Ibadeti donose unutrašnji mir. Ibadet razvija osjećaj sigurnosti. Ibadeti čuvaju od zla. Ibadeti podstiču na društvenu pomoć. Radio Bir. Vjerski program. Emisija Ibadet. Veza sa stvoriteljem. Tretiramo pitanja vjere, ukazujući na ispravnu praksu, pojami suštinu i suštinu ibadeta. Pojašnjavamo suštinu, vrste, način obavljanja i cilj ibadeta. Koliko poznajemo vjeru i osnovne vjerske propise? Da li ispravno izvršavamo naše ibadete, namaz, post, zekat i hađ? Kakav je doprinos ibadeta čovjeku? petkom od 15.30 na talasima Radija Bir. Urednik i voditelj Edin Spahić. I badet doprinose jedinstvu. I badet podučava saboru i brizi o drugima. I badet doprinosi lijepom ponašanju i badet razvija svijest o odgovornosti radio bir emisija i veza sa stvoriteljem u ime Allaha, milostivog, samilosnog. I reci, gospodaru moj, ti znanje moje proširi. Istinu je rekao, uzvišeni Allah. Poštovani slušaoci, eselamu alaikum i dobrodošli u novo izdanje emisije Ibadet veza sa stvoriteljem danas 25. novembra 2016. odnosno 25. safera 1438. hijđetske godine emitujemo 58. izdanje naše emisije koja živi svoju treću sezonu. Dragi slušalci, na samom početku želim da vam u svoje ime i u ime kolektiva Radija Bir čestitam 25. novembar koji se obilježava kao dan državnosti Bosne i Hercegovine. Danas u 58. izdanju emisije Ibadet veza sa stvoriteljem govorimo o jednoj vrlo zanimljivoj temi koja glasi da li je poslanik Muhammed alihi selam bio nepismen. O ovoj vrlo zanimljivoj temi danas razgovaramo sa našim dragim gostom profesorom doktorom Nezirom Halilovićem šefom Odjela za vjeronauku Uprave za obrazovanje i nauku Rijaseta Islamske zajednice te profesorom na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici. Dr. Halilović, eselamu aleikum i dobrodošli u emisiju Ibadet veza sa stvoriteljem. selam rahmetullahi wa barakatuhu, bolje vas našao i selamim naše cijenjene slušalce Radiobira. Hvala vam što ste i danas sa nama, evo iz petka u petak naravno uz čestitke i vama ovog značajnog praznika jedne i jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. Hvala i vama i ja koristim priliku da čestitam svim državljanima Bosne i Hercegovine i njihov praznik. Cijenjeni slušalci, napominjemo da i vi možete uzeti učešće u našoj emisiji putem e-maila edins.bir.ba ili putem službene Facebook stranice Radija Bir pošaljite nam vaša razmišljanja, nedoumice i pitanja vezana za teme koje tretiramo u emisijama i badet veza sa stvoriteljem. Doktore Haliloviću, mi smo u jednom od ranijih naših druženja govorili o pismenosti i vremenu u kojem živimo, a to je vrijeme kada pojam pismenosti uveliko nadilazi puko poznavanje pisma, odnosno sposobnost čitanja i pisanja koliko smo doktora Haliloviću pismeni i koliko pažnje posvećujemo ovom problemu? Pa to je otvoreno pitanje na koji svako malo vremena treba nuditi odgovarajući odgovor. I svako od nas pojedinačno se mora zapitati objektivno koliko je pismen, kako se odnosi prema toj pismenosti i da li uopće i ako već radi šta radi da poveća odnosno da popravi svoje stanje. Mi smo u prijedodnim emisijama temeljito analizirali pitanje poruka prve objave gdje nam Malađe Đelešanohu naređuje da učimo uh, upućujući nas dakle tim prvim ajetima upravo na proces opismenjavanja pa smo ukazali da su to otvoreni procesi, dakle nije samo jedan od procesa nego smo čak analizirali pa rekli da se radi o pet otvorenih procesa od koji nijedan skoro nije ograničen, svi su otvore Jedino što se traži jeste da proces našeg učenja, popravljanja bude u ime dragog Boga. Dakle, to su imperativi pr prve objave. Ne možemo govoriti o pismenosti, a da se ne fokusiramo na samu ključnu riječ tog pojma. Dakle, pojam pismenosti dolazi od riječi pismo do trenutka dok ljudi nisu izumili pismo, dok nisu koristili pismo, a, uopće nije bio upotrebi, dakle, ni pojam pismenosti. A šta znači pismo? Kakva je definicija tog pojma? Dakle, generalno radi se o sistemu grafičkih znakova koji se upotrebljavaju radi bilježenja riječi, odnosno evidentiranja misli. O jedan veliki, veliki izum čovječanstva. Kada je izumljeno pismo, ljudi su došli u poziciju da prvi put u životu mogu trajno ostaviti svoje ideje i misli. E zato mi dan danas kada govorimo, recimo, možemo analizirati ideja Aristotela, Platona, Sokrata i ostali grčki filozofa koji su koristili pismo i to napisali, ali ne možemo, ne možemo, a, ne možemo analizirati ideje Idrisa, ali i Salat vesela dakle zato što od njega nije ostalo ništa sačuvano mada se za njega veže e, generalno pojam izum filozofije izu mudrosti i tako dalje dakle vjerojatno je u prošlosti u prošlim narodima i vremenima bilo daleko većih umova većih, većih dakle mislaca. Nažalost, zbog nedostatka pisma, današnji, današnji ljudi ne mogu uopće pratiti njihove ideje, ne mogu uživati u njihovim mislima, idejama i tako dalje. Čuvena je rasprava između grčkih filozofa bila, dakle, kada je došlo do izuma pisma, o tome da li je to iskorak ili je naprotiv to, dakle, sad je jedno veliko ograničenje. Jedna velika, velika rasprava je tu potekla. A zašto? Zato što su do tog trenutka ljudi pripadali usmenoj tradiciji vježbali su vještinu retorike i ne samo to nego su vježbali i kvalitet pamćenja pa su dobri retoričari bili posebno cijenjeni u društvu, jer su varijacijama svog govora, svog tona uspjeli zanimati publiku. Kasnija dramatizacija, kasnije pozorište ili ti kazalište jel, na zapadu i tako dalje, daske koji život znači, će biti samo male sjene tog umjeća koje su nosili ljudi iz tih generacija. Zašto? Zato što je kod njih svakodnevni život bio umjetnost. Jer su ljudi vježbali retoriku i bili su posebno iskazani u tome. I s druge strane imali ste pojavu da ljudi, dakle, istog trenutka su bili bili u stanju upamti sve što im se kaže. Razvijali su, snažno su razvijali kapacitete memorije i dobar i snažan čovjek, današnjim rječnikom rečeno intelektualac, se prepoznavao na osnovu toga što je znao šta je ko, kad, gdje rekao. Da, koliko je mogao zapamtiti. Upravo je to bilo njihovo dominantno obilježje. Ovo ciljano govorim, dakle, da ovu osobinu, zato što ćemo se kasnije u značajnoj mjeri vraćati, vraćati na istu. Dakle, pismo dolazi u jednom civilizacijskom momentu razvoja kao posrednike, odnosno dolazi kao mogućnost da čovjek može svoje riječi i svoje ideje ostaviti trajno zapisane. Nekada na papiru, nekada na kamenu, nekada na ovim glinenim pločama. U današnje vrijeme, evo vidite, dakle, koristimo struju za zapisivanje svojih ideja, ne pišemo više samo riječi, nego sada snimamo kompletne osobe, njihove nastupe, njihove izgled. Ako analizirate današnju pismenost i današnju evidenciju, dakle, vraćamo se na moment pisma, fokusiramo se isključivo na njega. Recimo, u prošlosti ste mogli naći Aristotelova dijela zapisana na listu papira, prebačeno sa grčkog na arapski, to svi dobro znamo, a onda sa arapskog na latinski i s latinskog na ostale europski jezike, i zahvaljujući tome Aristotelove, Platonove i osta, misli, ostalih mislaca, zbog svijesti muslimana su dan danas sačuvane. Ali mi nemamo niti jednu sliku Aristotela ni crno-bijelu, a pogotovo ne u koloru. Pogotovo nemamo snimak Aristotela ili nešto, evo da najavimo ono što će doći u budućnosti, nemamo holografski prikaz Aristotela. Dakle, njegov snimak u 3D varijanti gdje bi on učionci došao, prošetao, ispričao svoju priču. Dakle, ovo je sad pojava koja će tek biti kasnije uh, izrađena, ili i raširena. Danas se o njoj govori teoretski i eksperimentalno, neke države već rade eksperimente na tome, ali pogledajte kako ide transformacija ideje. Od usmene riječi, kako se prenosila, do pisanih znakova, Sad ti pisani znakovi prošle su četiri faze koje se redovno spominju na, na, na fakultetima, dakle piktografsko, ideografsko, slogovno i fonetsko pismo. Mi koristimo uh, fonetsko pismo kao slogovno pismo, ali kasnije, evo vidite, razvijaju se novi mediji, dakle zvuk, čuvanje zvuka na, na pločama, kasnije video, pa imamo kamere koje evidentiraju, dakle, ali suština je ista, prenijeti svoju ideju prenijeti svoju misao, pa do ovog futurističkog pristupa, dakle, kada govorimo o tim holografskim tehnologijama, kada će sve to doći, doći, dakle, u optica i ostalo. Ako je ovo definicija pisma, ako je pismo sistem znakova, šta bi onda bila pismenost? Pismo je sredstvo samo jedno, jedno sredstvo, dakle pomoćno sredstvo koje nam koristi da svoje ideje proslijedimo dalje, odnosno da sačuvamo. Pogledajte što je učinilo informacijsko doba. Evo ove naše emisije, naši slušalci mogu sada kad god želi poslušati na YouTube, je li tako? Da. Dakle, jer su uspostavljene. Prije nekih deset godina je bilo nezamislivo. Prije nekih deset godina ko je bio u prilice da sluša našu emisiju, on je mogao slušati. U suprotno mogao je čekati najavljenu reprizu ili slušati od osoba da prepričavaju tu emisiju. A pogledajte šta čini današnje informacijsko doba i na ovo ćemo se vraćati. Dakle, ono pomjera granice vremena. Ono što se dešava danas postaje ne toliko više relevantno, zato što uvijek imate opciju da to pogledate kad god hoćete, kad god želite i tako dalje. Dakle, pismo je sistem, sistem znakova koji se koriste za slanje, evidentiranje slanje ili i obrađivanje određene poruke. A pismenost je pismenost je sposobnost ovladavanja tim sistemom znakova. E zato je za nas vrlo važno da razmišljamo o našoj pismenosti, odnosno o kojim sistemima znakova smo mi ovladali, čime smo mi to ovladali, šta smo radili na tom planu. Dakle to je i vještina rukovanja priborom za pisanje. Vi znate djeca u školi kada te kuće pisati, najčešće je to danas u domovima, u porodcama, djeca uzmu olovku pa eksperimentišu, pa gledaju kako ono nezgrapno uzma olovku koristi. Slično pojavu imate kada dijete dovedete recimo prvi put kad mu date laptop, tablet i tako dalje. Dakle ono nezgrapno ili još bolje kad imate starog dedu pa on hoće sada da nauči rati na kompjuteru. Vi vidite tu nezgrapnost i tako, dakle, zato što nije, njemu to više nije sastavni dio života kao što je nama sve su ovo vrlo značajne odrednice koje nas upućuju na, na pitanje na značaj ovog problema i tako dalje i zato je vrlo važno za svakog od nas da stalno prati prvo koje sisteme znakova poznaje i drugo, koliko je ovladao savremnim sistemima, dakle tim, tim, tim pomoćnim sredstvima u prezentiranju njegove ideje. Slično kao što imate u slučaju vožnja automobila. Automobil je sredstvo koje koristi i svako od nas ima vještinu upravljanja automobilom. Dakle, ovo su intelektualna sredstva koja su dostupna čovjeku, a mi ih koristimo u ovoj ili u onoj namjeri. Volio bih, doktore, zbog naše današnje teme, da se još jednom kratko vratimo na pitanje pismenosti, odnosno pitanje e, obrazovanja e, sa svim njegovim procesima u našoj lijepoj vjeri islamu. Hajmo prvo krenuti od pojma obrazovanja, dakle pojma koji velika većina ljudi koristi, a da ne razumiju stvari u čemu se radi. Što je obrazovanje? obrazovanje, svi nastavnici koristi pojam obrazovanja, imamo ministarstvo obrazovanja, a znate šta je zanimljivo, da jako mali broj ljudi uopće razmišlja o suštini tog pojma, što znači obrazovanje? Obrazovanje je u stvari otkrivanje svih mogućih potencijala kod učenika i prvi zadatak svakog mualima, nastavnika, moderisa, profesora na fakultetu jeste da identifikuje koje potencijale ima određeni učenik. Dakle, prvo mora utvrditi šta mu je Allah dao od predispozicija, od razvoja, a nakon toga mora pokušati, naravno u granicama svog predmeta ili malo širi, mora pokušati a, maksimalno razviti te predispozicije ima puno poređenja da li je nastavnik vajar da li je nastavnik dakle vrtlar da li je ovo da li je ono ali otprilike naši ljudi naši slušaoci odlično znaju da svaki vlasnik njive recimo kada, im, kada želi da, da i koristi se pojam kulture kada želi da posije određenu kulturu na tu njivu odlično zna šta uspjeva na toj njivi Naša sela su prepuna mudraca i on će vam odmah reći na ovoj njivi može samo kukuruz, na ovoj njivi može i krompir i grah i tako dalje. Dakle, istog trenutka on možda nije ni svjesna koliko mudrost nosi u sebi, da Bog da naši nastavnici vam tako govore učeniku. Da istog trenutka znaju, kažu, ne može on biti dobar matematičar, nemojte ga ovamo na, na ove teške fakultete, ne, nema dijete predispozicije, ali zato može biti vrhunski pravnik, zato može biti vrhunski, ne znam ti, umjetnik ili nešto drugo. Dakle, kada ljudi znaju strukturu zemljišta, onda je lahko njima tretirati, odnosno unositi kulturu koju žele da posiju i mogu objektivno očekivati pozitivne rezultate te, te kulturi. Dakle, prva obaveza jeste da se utvrdi šta je kod učenika Dakle, to je proces obrazovanja. Utvrdi mogućnosti, a zatim dolaziš sa određenom kulturom. Dakle, suština koju nastavnici rade i odgajatelji generalno jeste pokušavaju usaditi kulturu učenike. Jer djeca su dinamična, pazite, djeca su po prirodi istraživači, djeca po prirodi lutaju, na kraju eksperimentišu. Ono što je žalosno što djeca najčešće eksperimentišu sa svojim životom. I zato su roditelji iznenađeni zašto dijete koristi duhan, zašto koristi čak malo narkotike, prvo one bezazlene i tako dalje, zašto koristi alkohol, zašto, zašto izlazi u društvo. Dijete eksperimentiše zato što nema prijedovna iskustva i obično ima podršku društva sa strane koje ga stimuliše u tom eksperimentisanju i onda kad se dijete to, to osladi, a većinom uz podršku dijete se i pronađe u tim dakle, porocima, dijete odjednom počinje, počinje lutati. Dakle, ovdje je proces obrazovanja otišao u totalno krivom smjeru. Traženo u ljudskim dušama nešto što nema cilj unapređenje, nema cilj razvoj, nego ima cilj užitak. Svi odgajatelji, svi edukatori moraju tvrtiti potencijale, moraju apelorov, a, apelovati na te potencijale i moraju činiti sve da se ti potencijali maksimalno razviju sa osnovnim ciljem da to dijete bude što cjelovitija ličnost, da to dijete bude originalno dakle nažalost mi svjedočimo da veliki broj nastavnika dakle čak i roditelja kada odgaja svoje dijete pokušava da napravi klona pokušava klonirati imate čak i one, one nastavnike koji ne dopuštaju da učenik ide ispred njega kad vide da učenici a to se redovno dešava da u svakoj generaciji bude par studenata i učenika koji imaju čak veći potencijal možda nego i profesor imate pojavu da se profesor uplaši i onda ga blokira nažalost, dakle govorim krajnje otvoreno, ovo je nešto što, što, je prisutno, svi znaju da je prisutno, nažalost nikada nije temeljito istraženo jer je teško naći sagovornika koji će to priznati. Dakle, postoje blokade, istinski edukatori žele, dakle to je japanska mudrost, pravi učitelj i učitelj tek kad proizvede učenika koji ga je pretekao. Ali ta mudrost znači napredak društva i zato vi danas vidite Japan je na takvom stadiju na kakvom mjestu. Dakle, to je pojam obrazovanja utvrditi potencijale kod svakoga i onda učiniti sve da se ti potencijali maksimalno razviju u okviru dati date kulturi. Što se tiče dakle, pismenosti, rekli smo da je ovo savremeno doba doba redefinisanja, spominjali smo da je današnji pojam pismenosti uveliko prevazišao naše razumijevanje pismenosti. Po percepciji naših dakle, slušalaca, Nažalost, Bosna i Hercegovina je zadnja na najnižem nivou, u, zadnja u Europi na najnižem stadiju pismenosti, dakle poznavanje slova, brojeva i tako dalje, običnog potpisivanja na listu papira odnosu na europske zemlje mi smo definitivno na začelju a ovo je najniži nivo pismenosti dakle znati elementarna slova znati slova znati brojeve i tako dalje dakle mi u islamskoj zajednici smo posebno zabrinuti i smijem reći tužni zbog, a, zbog a, saznanja koliko veliki broj naših slušalaca ne zna harfove ne zna dakle ne zna čitati božji govor autentično onakav kakav jeste a molim vas ovdje za, za pažnju mi u okviru bosanskog jezika imamo 30, imamo 30 uh, slova, imamo 30 oblika malih slova, je tako? Pa onda imamo 30 oblika velikih slova, to je već 60. A onda imamo 30 oblika slova pisanih, malih i 30 oblika velikih slova. Dakle, to je još 60 oblika. Ukupno mi u latinici imamo 120 znakova. Naši slušalci su, da bi bili pismeni u školi, na latinici su morali usvojiti 120 različitih znakova. E sada, svi naši slušalci da bi bili pismeni u, u, u našoj dragoj domovini Bosni i Hercegovini, moraju znati i ćirilicu koja je ravnopravno pismo sa latinicom. A to vam je još plus 120 znakova. Tako da mi dolazimo da je pismen čovjek u Bosni i Hercegovini ona osoba koja zna 240 različitih oblika i znakova koristi, vezati i tako dalje. I to je velika većina naših slušalaca uspješno savladala, nije im to problem. Neki će se žaliti naravno da imaju problema sa čirilicom, ali god ne zna čitati ili pisati čirilicu mora sebi priznati da je nepismen. Odnosno dijelimično je pismen u uvjetnom značenju riječi nepismen o kojem ćemo govoriti u nastavku. Sa druge strane, arapsko pismo ima svega 28 harfova. harfova. Dakle, svega 28 oblika. Kada ih jednom naučite, onda ih uvijek vrlo lako prepoznajete, jer svaki od njih ima samo jednu karakteristiku koja ga razlikuje od svih ostalih harfova. Međutim, ljudima je teško doći do imama, teško im priznati da oni ne znaju. Dakle, dakle ljudima je teško priznati za sebe da su nepismeni, ali će vam lahko reći za našeg dragog pejgambera Muhammed Ali Slatve Salama da je nepismen. I lahko će prihvati zdravo za gotovo za sebe neće nikada dozvoliti da im kažete ej, ti si nepismen za harfove, ti si nepismen za arapsko pismo, ti si nepismen za čirilicu. Ova, ove rečence namjerno ih malo oštrije izgovaram zato što sam duboko svjestan da ovo vrijeđa neke naše slušalce. Ma koliko bila to teška istina, teško im pada ta istina jer znaju da se 100% odnosi na njih, a oni opet sa svoje strane će vrlo lahko i dakle, onako bez ikakve reakcije će prihvati informaciju, i prijeći preko, preko toga da je njihov pejgamber bio nepismen. Ovo sve što govorim jeste elementarna pismenost, dakle startna pismenost, naravno ovdje se vežu sada i brojevi, dakle poznavanje oblika, brojeva, njihovo korištenje, ovi matematički znakova, plus minus podijeljeno puta, upitnik, uzvičnik, dakle naša pismenost se kreće oko nekih tri stotine znakova koje moramo, elementarna pismenost onda smo spomenuli da imamo sekundarnu, odnosno funkcionalnu pismenost gdje mi kao narod bošnjaci trebamo što hitnije učiniti nešto da se to stanje popravi. Vama je dovoljno da odete u bilo koju općinsku salu, dakle na bilo koji šaltar i vidite totalno uplašene i izgubljene ljude imaju tamo neke naprednije općine su ponudile različite formulare za popunjavanje i ljudi su totalno izgubljeni prvo dolaze neupućeni drugo već tamo u sali nemaju koga pitati koji formular treba popunjavati za koju, za koju aktivnost i oni onako pitaju se između se, pa ne znaju, mene, mene zaista za žalosti do te mjere da ja izbjegavam odlaske. Dakle, idem samo kad moram, zato što svaki put kad odem vidim nedostatak funkcionalne pismenosti. Niti znaju koji formular im treba, niti ga znaju kvalitetno popuniti i ono što je najgore, nemaju koga pitati. Jer kad dođu do općine, tamo u šalterskoj sali, ona samo želi popunjen formular. Ono što je najstrašnije jeste da veliki broj naših ljudi dakle, napravi grešku u tom popunjavanju formulara i nakon toga njihov projekat biva Odbijen. a kompletna naša budućnost ulaskom u eu će biti bazirana na popunjavanju na kvalitetnom popunjavanju predviđenih formulara da i apliciranju apliciranju dakle sve je apsolutno formalizirano do te mjere da ne možete ništa dobiti dok ne popunite formular dakle sve morate i to pazite samo preskočite jednu jednu stavku ne, ne popunite kako treba i pašće će vam projekat ja čudom se čudim kada pratim recimo aplikacije po projektima i onda neke odbijenci, i sam sam dakle na svojoj koži doživio ovo i ovako sam naučio se i popravljati. Podnesite aplikaciju, tražite neka naučena sredstva za neke naučno istraživačke projekte, a onda vidite da vam je projekat propao zato što je neko sitnim slovima tamo na kraju reda napisao da mu treba jedan podatak, a vi ste brzo prešli u popunjavanju ili niste, niste dobro razumjeli šta treba tu, pa niste to popunili. I onda ljudi okrivljuju državu, okrivljuju sistem. Ne, krivi smo mi koji nismo na vrijeme se edukovali šta nam treba i nismo popravili to stanje dakle to je funkcionalna pismenost da ljudi znaju koje formulare trebaju da znaju popuniti te formulare da znaju u koju službu dakle na koji nivo ići nije isto kad tastari gruntovnica malo ljudi to zna ali oni kojima treba neki papir koji hoće ući u trgovinu nekretninama to odlično znaju nije isto registrovati privatno i službeno vozilo Dakle, nije isto. To imate tu koliko hoćete, dakle, detalja funkcionalne pismenosti. Morate to dobiti i nije isto završiti fakultet i studirati. Jer nakon završenog fakulteta idu drugi proces edukacije i tako dalje. I treća, dakle, pismenost koju smo spominje je tercijarna pismenost koja se opet dodatno dijeli na informatičku informacijsku, samo da ponovimo, informatička pismenost je ovladavanje tehnologijom, korištenjem mobitela, tableta, laptopa i ove ostale tehnologije. To su vam sredstva, dakle što je nekad bila olovka, hemijska naliv pero, danas vam je to mobita, laptop, kompjuter i tako dalje. Već imate u finskoj pojave da, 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 da isključuju hemijsku i olovku iz nastavnog procesa, traže da djeca samo tipkaju dakle, na, na, tastaturi, odnosno na displejima i tako dalje. Dakle, ovladavanje, korištenje tim uređajima je informatička pismenost, a informacijska pismenost, ponovit ću, mi kao narod smo tu najslabiji, jeste razlikovanje istine od laži. Razlikovanje, da dakle, dakle kvalitetne informacije od pouzdanog izvora od strane informacije koja nije pouzdana iz nepouzdanog izvora. To je područje u kome moramo posebno, posebno voti računa. Zašto? Zato što vi danas evo, imate pojavu da recimo svakodnevno slušamo brojne kritike na račun našeg predsjednika Rahmetli Ali Izetbegovića. Dakle, nažalost, umjesto da se tom čovjeku odaje maksimalno priznanje, jer je zaš... sačuvao je državu, sačuvao je narodu u najtežijem mogućem ambijentu koji je moguć. Dakle, ali naši ljudi uopće nemaju informacija, nemaju, nemaju uvid u kontekst u okviru kojeg je djelovao Rahmetli predsjednik Ali Ne umjesto toga vi imate kritike, imate osude i, nažalost, medijski prostor uglavnom popunjavaju ljudi dakle, koji kritikuju neke stvari koje istina nisu urađene, ali niko od ljudi koji govore na taj način neće vam otvoreno reći da li je uopće bilo moguće nešto više uraditi. Dakle, istina je da oni nabrajaju, uglavnom su to taksativna nabrajanja, šta nije urađeno. Ali istina je isto tako da oni uglavnom prešućuju kontekst. U kojem kontekstu je došlo do toga, a nama je ovaj kontekst vrlo značajan za ovu temu, da li je poslanik Mohamed Ali Salam bio nepismen, zato što se u svakom, dakle, ozbiljnijem pristupu, bilo kojem pitanju, mora se striktno voditi računa o kontekstu. Kakav je bio kontekst? Jer sama informacija može postati kontraproduktivna, dakle, može ljude odvesti u zabludu. Nažalost, evo mi svjedočimo ovdje toliko napada na rahmetli predsjednika, dakle, čak i oni koji ga podržavaju, izbjegavaju uopće govoriti o njemu zbog tih silnih osuda, pa ovo, pa ono, pa ovako, pa onako, pa moglo je bolje. Dakle, sve su hipotetičke postavke, nemaju ljudi uvida u pitanje konteksta. Dakle, ovo vam je počelo još za vrijeme rata. Čak prije rata počele su osude, odnosno počelo je takozvano razvlačenje pameti. I vi dan danas, evo, nemate vi nikog od istaknutih Bošnjaka, a da nemate o njemu porjedane od najgorih do najboljih informacija. Tako, o rahmetli predsjedniku ali Bjegoviću, počeli smo sa njim da uzmemo ga za primjer, vi odlično znate kako, kako Fikret Abdić i njegova cijela, dakle, svi njegovi stomišljenici govore o njemu i kako masovno dakle, pokušavaju da proture te informacije, proglašavajući ga za izdajnika ljudi koji su izdali svoj narod ubijali, dakle 1700 momaka u krajini su pobili ti ljudi, svoje braće se stara, rođaka i tako dalje, oni zovu predsjednika države izdajnikom, dakle razlače pamet i ubacuju stalno neke informacije ovako i onako, nažalost većina prešućuje. Ja čestitam gradonačelnicima, dakle načelnicima iz krajine koji se povukli kao demonstrativno i žao mi je što i ostali svi bošnjaci se povukli i poslali poruku, vrlo jasnu i nedvosmislenu poruku ko je izdajnik, a ko nije izdajnik i tako dalje. Dakle, zaista možemo žaliti za tim. Imate takve pristupe, imate, dakle, propagandu koja je išla na najgori mogući način o njemu. Dalje imate onda neinformisane ljude koji su željeli neke privilegije od njega dobiti, pouzdo nam vam mogu reći, ljudi su mu na sabah dolazili sa buketom ruža da dobiju neke povlasce, položaje i tako dalje. Možda će se neki prepoznati sada ovo kad govori. Kad nisu dobili, onda su počeli iz nezadovoljstva, zato što nisu dobili ono što želi govoriti najgori o Rahmetli predsjedniku. Pa onda imate ljude koji objektivno posmatraju stvari, imaju uvida, duboko su svjesni da je urađeno onoliko koliko se zaista moglo urati, da je bilo propusta, ali da su konteksti bili takvi naprosto da je tim ljudima savršeno jasno da je dobijeno jako, jako mnogo. Ne maksimalno, ali je puno više dobijeno nego što je izgubljeno, nego što se moglo izgubiti. Pa onda imate one zanesenjake, dakle imate one zaljubljenike koji nekritički pristupaju, čak i liko rahmetli predsjednika, ste, mi smo obični ljudi, svi smo podložni kritici, koji ga proglašavaju evlijom, Allahovim odabranim robom i tako dalje i tako Dakle sve su ovo najdirektnije posljedice informacijske nepismenosti našeg stanovništva. Zato što naši ljudi nikada nisu edukovani da znaju razlikovati pouzdan izvor od nepouzdanog izvora. Nisu naučeni da razlikuju kontekst. Ljudi ne mogu razumjeti, evo jedna strašna informacija, kada je Rahmetli predsjednik tek preuzeo dužnosti u predsjedništvu države, imao je prema nekim saznanjima, od 14 savjetnika je su bili, dakle, ljudi iz srpskog naroda, iz SDS-a, koji su savjetovali njega direktno. U, tom kontekstu on morao svoje prve korake voditi. Da ne govorimo dalje šta je bilo, kako je bilo, koliko mnogo strašnih detalja. U jednom konkretnom slučaju njega spominjemo kao predsjednike zato što smo dozvolili da nam jednu svijetlu ličnost naše prošlosti ljudi napadaju, a mi čutimo. Dakle, generalno mi svi čutimo. Dakle, time mi obezvređujemo svoje prvake. Isto tako, kada nam napadaju državu, mi opet šutimo. Šutnje nikad nije odgovor. Dakle, jeste odgovor, ali to odgovor ne moći. Dakle, jednog pasivnog stanja, nezainteresovanosti, a kad god ljudi šute nakon toga, nakon takvog stanja može doći samo gori. Ja od namjerno i govorim da ne bude gore i da ljudi objektivni istraživači naprosto se uključuju u rasprave i da ne, ne dozvole naprosto na objektivnom nivou naravno onaj da ne dozvole da se naše vrijednosti a prvi predsjednik predsjedništva je ruku na srce naša vrijednost i naša država domovina Bosne i Hercegovine naša vrijednost dakle mora se sve učiniti da se te vrijednosti očuvaju to mogu samo informacijski obrazovani ljudi i ovo je poziv svim našim slušalcima da se dodatno informacijski obrazuju. Doktore, imamo dvije fundamentalne vrijednosti u islamu, to je znanje i moral i to su zapravo dva neodvojiva stuba na kojima počiva islam kao vjera, kao kultura i kao civilizacije. Kad god su ih držali uspravno i snažno, muslimani su bili prvi u povijesti, odnosno kad god su popustili i odustali od znanja i morala, muslimani su ostali zadnji. Pa to je vrlo lako razumjeti. Dakle, po svim definicijama šerijata vi odmah imate poslije toga razradu pa se kaže da je šerijat, da je islam moralni zakon. Dakle, sve što je donio šerijat, sve što je donijela posljednja božja objava je dominantno moralnog karaktera. Šta znači kad mi kažemo da je islam moralni zakon? Dakle, to znači sljedeće. Iz Saudijske Arabije ja kad sam se vraćao dakle, letom, sjećam se dobro situacije na aerodromu gdje su sve žene, dakle u Medi u, na aerodromu medini, e, u avion su ušle pod nikabima. Tu i tamo ponekad je bila sa mahramom. I bila je relacija leta Medina-Istanbul. Kad smo sletili, dakle malo prije slijetanja u Istanbul, ja sam vidio neko čudno komešanje. I onda sam mogao primijeti jednu krajnije čudnu pojavu. A to je bila velika gužva oko ženskog dijela WCA. Uglavnom da skratim, kad smo sletili u Istanbul, gdje su potpuno drugi zakoni na sceni, tu i tamo samo poneka žena je ostala pokrivena i pod nikabom ogromna većina drugih je skinula sa sebe, dakle, bilo ni kabe, a neke boga mi potpuno i mahrame, dakle, i obukle se u tijesnu, u prozirnu odjeću i tako dalje. O čemu govorimo? U jednom prostoru geografskom postoje strogi zakoni, da osoba takva izađe tamo na ulicu imala bi velikih problema. Čim ta osoba dođe na neko drugo mjesto vi vidite da mijenja svoje ponašanje. Islam je moralni zakon. Dakle meni kao muslimanu ako je zabranjeno da pijem alkohol u Bosni i Hercegovini Šta znači što sam ja na naučnoj konferenciji recimo u Zagrebu gdje imate koliko hoćete koktela, gdje su naučnici iz neke druge oblasti, jel to znači da u Zagrebu tamo gdje nema ni šerijata, nema ništa, dakle da ja sada smijem se priključiti tom društvu i smijem koristiti alkohol. Ni u kom slučaju. Ako je meni Allah dželešanu kao pojedincu zabranio alkohol i ako sam ja usvojio to kao vrijednost života da ne koristim alkohol, ja ga nigdje ne smijem koristiti. Ako je Allah zabranio ljudima zinalog, za recimo naši šoferi, vozači autobusa, kamiona, imaju veliki problem s tim, naprosto zato što kad putu imaju užasno veliku ponudu. Dakle, naprosto imate ponudu, ponudu dakle, tih, tih sadržaja kogod je moralan, kogod ima, dakle, duboku, kogod živi isto moralni zakon u sebi. Ko ima moralni zakon u sebi, on će vam se isto ponašati, ha vozio autobus ka Meki, na hađ, ha vozio autobus ka Poljskoj ili Švedskoj. Njegovo ponašanje će biti apsolutno identično. S druge strane, osoba koja je ovako podvalentna, koja tako i tako, koja prati te relacije, jasno vam je da će njeno ponašanje biti potpuno drugačije. Spominjali smo i opet ćemo spomenuti jedan od uh, jedan od najizgrovitijih hadisa Muhameda Ali salat salama. Uh, poruka gdje je poslanik Muhammed ali salat salam uh, ukazao uh, na suštinu svoje misije poslanstva. Jedan od prejakih Hadisa, dakle meni omiljeni Hadis, jeste kad poslanik Alislatve Veselam kaže, ursiltu li u temi meme ahlak. Kad kaže poslan sam da usavršim plemenitost čudoređe, moral kod ljudi. Dakle, mi smo to analizirali, sjećate se u jednoj od ovih emisija. U kontekstu tog razumijevanja, dakle, ovaj moral o kojem govorimo, dakle, ovo, ovo dostojanstveno ponašanje muslimana, bez obzira gdje se nalazi na zemaljskoj kugli, on je i dalje musliman. I ako klanja u Bosni, on vam klanja i u Istanbulu, klanja vam i u Medini, i u Meki, a klanja Boga mi u Americi, i u Rusiji, u Kini, bilo gdje da se nalazi. Koristi priliku da klanja. S druge strane, oni koji ne klanjaju, njima je to potpuno sve jedno. Nažalost, najveći broj naših ljudi prati okolnosti, znate, pa mu nije mrsko da klanja onaj kad je u meki, Medini, ali kad dođe negdje, negdje, na neka druga mjesta gdje ljudi ne klanjaju, onda se priključi toj, toj većini. Dakle, u kontekstu razumijevanja poslanikovog hadisa Mohamed Ali Slatve Selama vidimo da je znanje ove informacije koje mi šaljemo, one su sadržaj. One su jedna strana papira ali druga strana papira je popravljanje moralno popravljanje svakog od nas dakle ovo uh, usavršavanje morala kod čovjeka u stvari je put ka dostojanstvu znate li razliku između dostojanstva i oholosti recimo to sve moralne osobe su dostojanstvene osobe a mi na sve strane svjedočimo uh, postojanje oholih osoba drski osoba, nekulturni osoba, često bogami i u vjerskim krugovima, često u ambijentu džamije, često čak i u strukturama islamske zajednice imate izuzetno drsku i oholu osobu sa svoje strane. Imate i pored njega drugu dostojanstvenu osobu. I jedan i drugi su na kelmi i Ja znam da naše slušalce ovo užasno zbunjuje. Nije im nikako jasno kako čovjek muslimac se može ponašati na takav način. Nije im pogotovo jasno zašto jedan dostojanstven a drugi ohol. A vidi ogromnu razliku u ponašanju jednog i drugog a ljudima nije jasno o čemu se radi dakle suština je da moralna osoba je dostojanstvena osoba on uzdignute te glave dakle gdje god dođe on će vam se zahvaliti na alkohol primjer radi koristit će sokove koji su na svakom dakle na svakom prijemu imate i sokove imate i alkohole govorimo o zapadno kulturnom načinu života i on će koristiti dakle to ova druga osoba će se vjerovatno oblikovati. razlika je dame i gospodo dakle naši cijenjeni slušaoci u tome što dostojanstvo izaziva divljenje vi kad vidite osobu koja je moralna i koja je dostojanstvena osoba, vi ćete osjetiti jedan, jedan, jedan nivo divljenja i poštovanja prema toj osobi, automatski. S druge strane, ohola osoba izaziva zgražavanje u čovjeku. Formalno posmatrano čovjek će morat poslušati tu osobu, izvršće sve što mu ona naredi, ali od te osobe u pravilu odlazi sa osjećanjem gorčine. Go, i osjećanjem pitanja pa pobogu zar ništa nije razumio od poslanikovih hadisa. Najstrašnija situacija kad te osobe misle da su evlije, da su posebno odabrane osobe i tako dalje i tako dalje. Da. Doktore, da se vratimo direktno našoj temi koju smo odredili za danas, pa ću vas pitati ovako direktno, je li poslanik Muhammed Alihi bio nepismen? Jako teško pitanje. <laughs> jako teško pitanje. Dakle, i o njem ćemo posvetiti nastavak ovog razgovora. Ne, nego prije nego što odgovorim direktno na to pitanje, ja moram pozvati sve naše slušalce da se prisjete osobe iz svoje mahale, dakle iz svog grada, iz svog sela koja je nepismena osoba. Naprosto je lako svima nama da, da prizovu lik te osobe u svoje sjećanje i da razmisle o njegovom ponašanju, njegovom životu, njegovim mogućnostima, i onda u tom, u tom, kontekstu, u tom razmijevanju da naprave paralelu da li njihov poslanik Mohamed Ali slatve Salam sliči toj osobi. Dakle, sad direktan odgovor. Poslanik Mohamed Ali slatve Salam nije bio nepismen u našem razumijevanju nepismenosti. On apsolutno nije bio nepismen, čak naprotiv. U našem razumijevanju nepismenosti. Jer mi kad, se, kad prisjetimo se bilo koje osobe izmahali koja je nepismena, pa znate koga imamo? Imamo osobu koja je nesposobna za život uglavnom, imamo osobu koja je neobrazovana, imamo osobu koja se ne zna snalaziti, imamo osobu koja uglavnom živi od socijalne pomoći ili na neki drugi način. Imamo jednu nevjerojatno tešku životnu priču. Kada ljudi forsiraju, a ovu tezu da je poslanik Mohamed Salam bio nepismen, svjesno i ciljano forsiraju tendencijozni krugovi iz reda orientalista. I muslimani su olahko prihvatili tu, tu informaciju, dakle zdravo zagotovo. Činjenica je da Muhammed Ali slat Salam nije znao slova i brojeve. Činjenica da Muhammed Ali Slatve Salam u to vrijeme se pisalo čime, dakle tintom, perom i tako dalje, da nikada nije držao a, pero i tintu u svojim rukama. To su činjenice, ali cijenjeni naši slušalci. U to vrijeme ni predsjednik njihove države nije nikada držao pero, niti koristio tintu. U to vrijeme niko iz njihovog društva, dakle od hiljada stanovnika, ni mali broj osoba je znao koristiti pero, obično je to bilo orlovo ili gušćije pero i tintu i ostavljati tragove na papir. A znate li zašto? Vraćamo se kontekstualnom razumijevanju na koje smo kazali na početku u ovoj grčkoj raspravi. Zato što je ovaj moment koji su Grci prevazišli nekoliko stotina godina prije Arapa, zadržao se u arapskoj pustinji. Pa je kod Arapa sve do momenta Muhammeda ali slat veselama bilo čak poniženje, bila je uvreda i bila je sramota reći da znaš čitati i pisati. Broj osoba koje su znale čitati i pisati u poslanikovo vrijeme, u poslanikovo ali slat veselam vrijeme, se broji neki desetak, jeli, do, do, do nekih 17 osoba se spominju u nekim navodima i tako dalje. Dakle, sedamnaest pismenih ljudi od nekoliko hiljada stanovnika koji su znali pisati arapske harfovi i ostalo. Druga stvar... Vjerovatno se doktore zato i zove vrijeme Đahilijeta. To je jedno teško vrijeme džahilijeta. Dakle, pazite dalje. Druga stvar, oni nisu imali niti jedne knjige. Njima nije bila potrebna ni jedna knjiga. I treća, najvažnija stvar. Oni su bili dominantno narod usmene tradicije. Dakle, čuvene su njihove mualeke. Dakle, čuvene su njihovi sajmovi. Kada dolaze pjesnici iz pustinje, kada kod Kabe, kod Bejtulaha, citiraju svoje stihove iznose ih pa kada ulazi ustaje bilo kod slušalaca kaže ja to znam ponoviti ja ću to ponoviti i onda imate jedan fenomen čovjek vam na stotine stihova prvi put iz glave dakle književnici će puno bolje razumjeti ovo dakle i pogotovo naši, a, a, naši dakle profesori arapskog jezika koji odlično razumiju temu Aleke, da je to kažu jedna od najjače najsnažnije poezije na Dunjalku koja postoji sad zamislite pojavu ustaje slušalac i odmah nakon pjesnika koji iz ovo stihove od početka do kraja ponavlja sve što je rečeno. To je ambijent u kojem je živio Muhammed Ali Selam. Ovaj moment ćete naći kod Muhammed Ali s... Samo nije ponavljao poeziju od pjesnika, nego je ponavljao ajete koje bi mu rekao Melek Džibril. Melek Džibril mu ih jednom kaže, a on odmah ih ponavlja, dakle, za melekom džibrilom. Naravno, Arapi će ove mualeke obavezno zapisati, kako kažu nekada čak zlatnim slovima, i kaći, pisa, pisali su ih na, olov, na volovsku kožu, i kad će li ova nekolicina pismeni, dakle, i to je kačila na, na, na Bejtula, gdje je čekala narednu godinu kada bi se to, to čuvalo. Molim vas, vratimo se na ovaj kontekst. Dakle, u jednom takvom ambijentu, u jednom takvo snažnom ambijentu hafiza, ljudi koji imaju nevjerovatne intelektualne i mentalne mogućnosti, a dakle, na nivou društven, društvenog razumijevanja je bila sramota kazati, dakle, nije bilo poželjno, nije niko to tražio od bilo koga, nego to su ljudi onako usput, usput uzimali i, i usvajali. A, čak što više imali ste i jednu šprnju među njima, dakle da tako kažem, u smislu da osobe kad su željeli zezati nekoga pa kad mu ne bi mogli naći nešto drugo, onda kažu oni je glupko kamila. Zato što kamila kada hoda ona ostavlja tragove u pjesku, znate. E tako i ove osobe koje znaju čitati i pisati moraju pisati na, na, na koži da bi mogli sačuvati te ideje, te misli i tako dalje. Dakle, to je jedan ambijent u kome su živjeli i koji je bio njihov. Mohamed a.s. nije bio ništa manje nepismeni nego Ebu Sufjan, Hamza i svi ovi ostali ljudi dakle, iz njegovog perioda. Oni su živjeli potpuno na istom, na istom civilizacijskom nivou razumijevanja. Hajdemo dalje analizirati jedan vrlo, vrlo važan moment, dakle iz naše današnje percepcije. Šta znači u, na, u naše današnje vrijeme pojam pismenosti? To znači da kada imate dakle i ole situirane roditelje da oni dijete čim malo sazrije dijete, odmah upisuju u obdanište. jel' tako? Savremeno istraživanje će vam reći da je isplativije i pozivam sve naše slušalce da obavezno šalju svoju djecu u obdaništa. Mi smo Bosna i Hercegovina, nažalost, na dan državnosti moramo konstatovati, mi smo i zadnja država, dakle i zadnja nacija u Europi po broju djece u obdaništima. A sva psihološka i ostala istraživanja kažu da je godina ulaganja u dijete u periodu obdaništa isplativija nego godina ulaganja u dijete na fakultetu. Zato što dijete u tom periodu usvaja ogromne mogućnosti, one predispozicije o kojim smo govorili na početku. Dakle, u ovom periodu dijete ih proširuje, dijete postaje svjesno istih i onda se na fakultetu i kasnim nivoima obrazovanja sve to samo širi. I recimo u gradovima je sramota reći za neko dijete da ne ide u obdanište. Gdje su roditelji situirani, gdje rade i tako dalje. Pogotovo za dijete da ne ide u školu. Hajdemo analizirati period Mohamed Ali Salatve Salama. Da li je Muhammed Ali Salam pohađao obdanište? Svi će vam ljudi olako reći, kažem, ba nije, nije to postojalo kod njih. Istina, nikad nije postala javna ustanova djeca Sarajeva, primjer radi ovdje, ili javna ustanova djeca Medine, odnosno djeca Meke, li u koja su išla djeca. Međutim, sva djeca tog naroda su, takav je bio običaj, to je bio njihov trend, to je bio njihov kontekst, njihov ambijent, sva djeca po rođenju su slana u pustinju. I Muhamedovi ali salatu selam savremenici i Ebu Sufijan i njegov Amidža Hamza i svi ostali, dakle njegovi vršnjaci i rođaci i ovi malo dalji su išli u obdanište u pustinju. Poznate su predaje naši slušalci, koliko hoćete puta slušali predaju kako je Muhammed Ali Salam, dakle nije ga niko htio zato što je bio najsiromašniji, znamo svi događaj da, sa je Halim. Tim. Je tim, pa neće biti dobro plaćeno. Sad bi zamolio naše slušalce da analiziraju dakle svoj životni put. Obično u školskom sistemu najbolje uspjevaju djeca koja imaju teškoća kod obrazovanja. Ta djeca se nauči izborti i tako dalje. Dakle, Muhammed Ali Salam je na nivou tog vremena pohađao obdanište koje je postojalo u tom narodu a to je bilo slanje u pustinju. Mislite li da je u pustinju to bilo izležavanje u današnjoj percepciji gledanje televizije i tako dalje? To je bio izuzetno aktivan proces. Ko od naših slušalaca nije ušao u obdanište? On treba znati da je obdanište dakle period odgojnog rada gdje je dječja aktivnost u prvom planu. Pa vi vidite djecu da trče, da se igraju, pa tu su razne igrice, pa to je ovo, pa to je ono. Dakle nema klasičnog učenja kao u našim kasnijim godinama. Jel mislite da je Muhammed alislat veselam, da nije imao sve to? on je imao dakle na pretek toga i trčanje i hodanje i druženje imao je odgovornosti djeca u što moraju pospremiti za sebe djeca u obdaništu imaju određene zadatke i Muhammed Ali slatve salam, kao svi ljudi njegovog vremena je bio na potpuno istom nivou da li možemo u ovoj percepciji dakle da je Muhammed Ali pratio svoj narod potpuno na tom nivou reći za njih da je bio nepismen daleko od toga nakon povratka kući Muhammed Ali slatve šta radi? Putuje. Putuje sa mamom do Medine, jel' tako? Pa kasnije u nekoj godini putuje sebe u Talibom. Tri su načina obrazovanja svakog čovjeka. Prvi za naše razumijevanje najklasičniji način jeste čitanje knjiga. To je prvi put, najčešći put i kod nas pojam studenta je onaj koji čita knjige. To je, nažalost, glavna percepcija kod nas. Ko čita, ko ima puno knjiga, nosa, to je student, on studira. Nažalost, ljudi tako razumiju. Naravno, Čitanje knjiga je uvijek izvor novih ideja i poziva naše slušalce da čitaju što više. Ovo je vrlo važan moment. Nadam se da ćemo se vratiti još jednom na ovaj moment, pardon, ako stignem. Drugi izvor saznanja i obrazovanja čovjeka i djeca naša da se vratimo opet na čitanje u školu stalno čita lektiru, čita zadaću, čita ovo, čita ono, čita knjige. Vrlo važan izvor oblikovanja čovjeka i saznanja. U slučaju Muhamed al isati i njegovih savremenika vidite da je isključen u potpunosti. Osim ove nekolicine koja je to radila zato što niko od njih to nije tražio. Dakle, molim vas, učenje, čitanje i pisanje u vrijeme Muhammeda a.s. nije nikad niko tražio. Jedna stvar, drugi izvor spoznaje i oblikovanja jeste razgovor, odnosno druženje. E pogledajte sada ovo. Muhammed ali se, salatu selam se uvijek družio sa svojim vršnjacima i u Benu Sadu i svugdje. Dakle izuzetno se družio i slušao njihova i znate da je čitavog života ima zadržao tu osobinu, znao je slušati sagovornika. Vi imate njegove opise, vidjet ćete da nikad nije prekinuo sagovornika u pogovara. Dakle, ono nešto što mi danas radimo. Dakle, drugi izvor saznanja je komunikacija, razgovor. I znamo da je Muhammed Ali Slatve Salam to i kako intenzivno radio i koristio. Na kraju svi se oni u tom narodu, s obzirom da je usmena tradicija, da je to narod usmjene tradicije, svi se profilisali i oblikovali upravo kroz razgovore, kroz pripovjedanja, prošli narodi, ovo, ono, poezija, memorisanje, ovo što smo već govorili. I treći izvor saznanja i spoznaje jeste putovanje poznato je njegovo putovanje do Pelemena Benu Sad, poznato je i kasnije povratak iz Benu Sada, poznato je da je dok je bio ben u Benu Sadu da je bilo tu puno tog izviđanja, putovanja i tako dalje. U Medini znamo da Muhammed Ali Salam u ranim godinama putuje, do, dakle u Meki putuje sa mamom u Medinu, čak na tom putovanju mu mama umire, dakle. Putovanje je izvor učenja. Kaže se danas najbolje obrazovanje je putovanje kad čovjek putuje, on širi svoje vidike. Znamo da je kasnije insistirao sebu Ebu talbom da ide na putovanje. Jel vidite kolika je njegova ljubav i želja za putovanje? Nakon, dakle, što ga Ebu, zna, nećemo ponavljati taj događaj, naši slušalci više puta su slušali predavanja na tu temu, kada je onaj i vidio na njemu znakove, pa kada ga je vratio, Muhammed Ali slatve Veselam opet pohađa školu, školu pod navodnicima, koju su pohađali njegov vršnjaci. Znate koju? Čuvao je stada bavio se naprosto čuvanjem stada svi njegovi vršnjaci koji nisu bili iz prebogatih porodica oni su čuvali stada drugih osoba čuvanje, čuvanje stada inače osobina svih poslanika razvija osobinu odgovornosti jedne nevjerovatne odgovornosti. U slučaju Muhammed Ali Slatve Salama dodatne odgovornosti. ovu odgovornost znaju svi nastavnici, svi prosvjetitelji. Zašto? Zato što čovjek kad odgaja svoje dijete ima ličnu emotivnu odgovornost. Kad odgaja tuđu, tuđe dijete ima odgovornost Muhammed Ali Slatve Salama. Muhammed Ali Salam je čuvao tuđa stada, naučio respektovati tuđe pravo, tuđi hak i ovaj respekt će zadržati čitavog života. U tom čuvanju stada Muhammed Ali Slatve salam, je prošao jednu od najznačajnijih škola, a to je škola prirodi. Dakle, fantaz, nije, on nije slušao časove biologije, da se razumijemo. Nijedan jedini čas u životu nije pohađao. Nijedno ni peticu a Boga mi ni jedincu nije dobio iz biologije. Niti iz geografije. Ali je sav, cijelim svojim bićem je bio i u biologiji i u geografiji. Cijelim svojim bićem je bio u domaćinstvu ne samo da je čuvao svoj imetak, znamo kad je ušao u kuću eh, Amiđebu Taliba, prvo što je radio Muhammed Ali bilo je da trči Amidžinci tamo pa da ju pomaže oko pospremanja, pa ovo, pa ono, pa zato insistirao da putuje na ovaj način. Dakle, on nije pohađao formalno učio ovako kao što mi učimo, ali je životno, a ovo nam je vrlo važno za kraj ove naše emisije da, da razumijemo. Dakle, njegovo obrazovanje nije bilo obrazovanje lista papira, dakle, da naši slušalci čuju mašem papirom. Njegovo obrazovanje je bilo fundamentalno obrazovanje. E cijenjeni naši slušalci, šta je vama draže da vas u slučaju bolesti, ako ste stariji, liječi ljekar koji ima neke diplome tamo, ako i pojma nema o tome, ili da vas liječi vrhunski, vrhunski stručnjak, dakle koji možda i nema toliko jaka akademska zvanja, ali vi znate da on i kako dobro zna strukturu organizma, funkcionisanje organizma i da on liječi ljude. Mi danas zaista imamo ljude koji su na glasu, koji znaju suštinske procese. Mohamed Ali Slat Vesalam je usvojio upravo tu, tu, suštinu. I na kraju, dakle, moramo zaista reći ovaj moment, Mohamed Ali slatve Vesalam kada putuje na ono svoje čuveno putovanje, je li da je on zaradio novac? Znate da je Hatidža bila fascinirana, bila je iznenađena, da ćemo odgovor kasnije na ovo pitanje zašto je došlo do toga. Bila je fascinirana kako tolki novac da zaradi Muhammed Ali Islatu Veselam. Cijenjeni naši slušalci, da je Muhammed Ali Islatu Veselam bio nepismen u razumijevanju koje vi imate u svojim glavama. Kako bi on znao vraćati kusur? Kako bi on uspio zaraditi novac? Kako bi razlikovao, dakle, jesu ga prevarili, nisu ga prevarili? molim vas cijeni naši slušalci, ni za živu glavu nemojte dozvoliti da neko u vašem prisustvu kaže za vašeg pegambera da je bio nepismen. Jer on želi poslati signal da je to ona osoba na početku, tražio sam da se prisjetiti iz vaše mahali, dakle totalno nesposobna osoba za život. dakle, opis koji nema nikakve dodirne tačke sa našim pegamberom Muhammedom ali salatu veselam. Dakle, vraćamo se na činjenicu da Muhammed ali salatu salam nije znao čitati ni pisati ali to nije znao niko iz njegovog naroda Vjerovatno se doktore na tu uslovnu nepismenost, da tako kažemo, Muhammed a.s. uzimaju i neka svjedočanstva, odnosno ajti koji govore o tome poput onog ajta ti prije nije ni jednu knjigu nisi čitao, a nisi je ni desnom rukom svojom pisao, inače posumnjali bi oni što laži govore. Pa ovdje je jedno, jedno dakle, Allahova poruka čovječanstvu da će se pojaviti osobe koje će upravo u segmentu Muhamedove, ali i slatve pismenosti pokušati tražiti, dakle, pokušat će na toj bazi srušiti koncept Islama i Kur'ana kao Božijeg govora. dakle, da to je želja ovih orientalista. Tako je, i tu imamo upravo najavu. Allah Đelešanu ovdje daje derogaciju, dakle, ali molim vas, vrate se na Kur'anski ajet. Allah Đelešanu kaže, jednu knjigu nisi čitao. A cijenjeni naši slušalci, u vrijeme Muhammeda ali Islat prva knjiga na arapskom jeziku je Koran. Tu i tamo su bile samo vjerske knjige, znamo i onu predaju kod Vereke Ibn Neufela koji je čitao tu i tamo, poneka rijetka, Vereka Ibn Enfel, jedan od rijetki ovih ljudi koji su znali čitati i pisati. I on je odmah mu nagovijestio da će biti poslanik. Dakle, nema materijalnih dokaza, nema tragova da je Muhammed Ali Salam ikada manipulisao tim knjigama, dakle, na, takav, na jedan takav način eh, koji se ovdje želi uspostaviti. Dakle, ovdje, ovdje, možete još razumjeti još jedan savremeni trend. Dakle, zašto bi posumnjali oni koji laži govori? Zato, dragi naši slušalci, što je većina naših današnjih knjiga rezultat čistog prepisivanja otvoreno kaže. Vi kada uzmete dakle dijela, vi možete vidjeti kako ljudi ukradu ideje jedni od drugih, kako ljudi prepisuju. I ovo je matrica u našem današnjem intelektualnom svijetu. Jako je mali broj originalnih mislaca, originalnih autora koji vam originalno pišu. Pa evo čak da analiziram ovu našu islamistiku, ovu našu štampu. Ja sam uvjeren da su brojni naši slušalci već primijetili koliko se autori ponavljaju u ovim knjigama. Dakle, ja sam se u jednom trenutku šalio, rekao, ovaj rijad u Salihin se nalazi po sto puta prepisan u našim porodičnim bibliotekama. U rijadu Salihin, na ovaj način, na onaj način. Isti hadisi samo pod novim naslovom se, dakle, prezentiraju, odnosno, isti ajati, nerijetko, nažalost, i isti tekstovi. Koncept ideja originalnosti u potpunosti izostao. Dakle, matrica savremenog svijeta je prepisivanje... Naravno, u akademskom nivou je ima nivo akademsko, akadem, akademske korektnosti gdje e, svi autori koji su odgovorni, savjesni, kažu, navedu od koga su preuzeli te ideje i navodi. Dakle, prepisivanje koncept svih doktorata, svih magistrata i prepisivanje matrica. Od prepisivanja se dokazuje koliko je neko akademski sposoban i tako dalje. Allah Đelšan isključuje tu opciju i kaže Kur'an nije kompilacija te vrate za bura i in inđila. Muhammed Ali Islat nema nikakve dodirne tačke s tim i ništa više. Ali cijenjeni slušalci, ovdje u ovom majetu niste nijednog trenutka čuli riječ nepismen za Muhammed Ali Islat selama. Dakle, zadržite se na nivou kuranskog teksta koji vam od početka ponavljam. Činjenica da Muhammed Ali selam nije čitao, nije pisao, ali molim vas nemojte tu činjenicu izolovati od ostatka njegovog naroda. Niko u tom narodu, dakle osim ove rijetke nekolicine, nije nije držao knjigu, nije čitao, nije pisao, niti im je to trebalo. Da, takav je bio kontekst. O tome, dakle, kad nekom kažete da je nepismen, vi nikada u bosanskom amijetu, u našem razumijevanju, pogotovo u zapadnom razumijevanju, kad za neko kažete da je nepismen, ne ukazujete na ono na što ukazuje kuranski ajet nego ukazujete da je to osoba koja je zaostala, koja je kulturološki dakle nazadna, to je osoba dakle koja je nesposobna za realni život. Je, koja se ne snalazi. Koja se ne snalazi, osoba, osoba koja je dostojna sažaljenja, pazite. Osoba koju svi sažaljevaju, molim vas ciljini slušalci, a šta mislite kada dođemo mi pa ta, u jednom takvom ambijentu kad ukažu na nas muslimane, kaže, e to su oni koji slijede tako nepismenog čovjeka. Dakle, to je ono što se želi postići, a nema ni govora o ovoj funkcionalnoj pismenosti koja, je, dakle, o kojoj govorimo, u kojoj Muhammed Ali Slatve Salam ne, ne sam da je bio na rangu kao ostali, nego funkcionalno vi vidite da on u potpunosti ovladavao dakle, svim sadržajima, odnosno znanjima koje su bile rele, relevantna za vrijeme, ambijent u kojem je on živio zajedno sa svojim sunarodnjacima. Dakle, u ovom kontekstu, molim vas, dakle, uvijek vodite računa o kontekstu o čemu se govori. Naravno, kad, se navede kuranski ajat, samo kažemo sadak Allahu lazim, Allah je rekao istinu, ali molim vas, vodite računa o detaljima te istine. U suprotnom, pazite, Muhammed ali salam to je ono što će Hafiz Safe često isticati u svoje sire i ostali autori. Dakle, Muhammed ali salam je jedna od rijetkih osoba kod koje su poznati svi detalji njenog života. Nemate vi tu skriveni detalja, nemate vi tu tajni znanja. Evo mi imamo neke šehove ovako koji imaju neka tajna znanja, skrivena znanja i tako dalje. To su sve situacije koje su nepoznate za lik i dijelo Muhammeda ali i slatve salama. Dakle, nema toga. Sve se zna o njegovom životu. Kada je Muhammed, ali i slatve salam kada mu je došla objava sure Fil, Elem Pa tam se spominju događaji sa, sa Ebrehom, sa, sa, Dakle, to je onaj događaj koji se desio dvije godine prije rođenja Muhammeda i Islatve Salama. Odnosno šest mjeseci sa zavisi, dakle, od, od predaje u o kojoj govorim. Uglavnom, prije rođenja Muhammeda ali Salama se desio događaj sa Ebrehom, slonom, kad su, odnosno događaj sure i Fil, kad su htjeli srušiti uh, a, Znate šta se desilo? Niko od Arapa nije rekao Muhammede, što pričaš o stvarima koje se desile prije nešto što si rođen? a brojni su ljudi u svojim kućama imali ono kamenje kojim je uništena Ebrahina vojska. Igrali se s tim kamenim. Na nivou cijelog naroda niko nije rekao Mohamede tvoja sura fil je potpuno pogrešna. Pa Mohamede mi smo gledali bola te, te, te ptice Eba bil. Mi smo gledali ovu Ebrahinu vojsku pa mi smo ih kopali bolan u zemlju kasnije. Što nam pričaš o tome što se nije desilo? Znate li da nemate nijedan citat ove vrsti? Znate zašto? Zato što su svi bili zatečeni kako to da Muhammed koji je bio u maminom stomaku, dakle po ovim relevantnim predajama, po najispravnim predajima, kako to da im govori precizno o takvim događajima koji se desilo, nego su svi pretpostavljali, ma to mu deko, rekao da jedo, ovo, to ono, ali niko nije osporio činjenice ni o Ebrehi, ni o Ebabilu, ni o kamenju, niko. Da, kao povijesnu činjenicu. Kao povijesnu činjenicu. Dakle, mislite li da je Muhammed Ali Slatve se igrao sa ovim gušćim ili orlovim perom da je pisao da bi to Ebu Sufijan, pogotovo da bi to Ebu Džehl prešutio? Znate, mislite da bi on rekao pa Muhammed je bio si tamo pa ti ti hodaš, eno one, one, one knjige što se nam ponio sa potovanja dalje. Nikada Arapi nisu na potovanje išli sami. Uvijek su išli u grupi. Mohamed Ali Islam kad god je išao na putovanje, on su u grupi bili, on su razgovarali. Mislite da je on prokriumčario prokrium dakle, stare knjige ovamo, sakrio pa tajno to radio i tako da. Dakle, nema ništa iz toga. Jer su oni bili društvo, vi znate koliko se stvari može ponijeti na kameli i svi odlično znaju šta ko nosi. I na kraju znate da čak ovo, evo subhanala kako je Božja odredba silna. Čak kada je Mohamed Ali Islam prvi put ušao u zemlju Sirije, tamo gdje, ima, gdje su postojale, gdje je postojalo više knjiga, gdje su ljudi bili pismeni, čak i tada muamdal isela imao za leđima dakle špijuna koji ga je pratio Mejseru, koji je pratio svaki njegov postupak izvještaj o tome dao Hatiđi i prenio ostalom narodu mislite da on donio dukate i knjige ne ni govora o tome Dakle, Mohamed Ali Salatu salam je bio pismen onoliko koliko su bili pismeni ostali ljudi, bio je funkcionalno potpuno osposobljen čovjek ne samo za svoj život, nego evo čak i oplemenio naše današnje živote. Istina je da nije znao slova, niti je koristio, dakle, kalem, pero, ali istina isto tako da to niko iz njegovog rada, naroda nije znao. Dakle, Mohamed Ali Salatu salam u našem razumijevanju pojma nepismenosti nije bio nepismen, on nije znao čitati, čitati niti pisati slova, kao što veliki broj na naši slušalaca sada su vrsni, vrsni dakle mislioci, izuzetni domaćini, fantastični roditelji, a ne znaju pisati harfove. Ne smijemo reći dakle da su oni nepismeni u našem razmijevanju riječi. Korektna informacija, pa ti ne znaš čitati harfove. To je korektna informacija, ona je istinita. Ali to ne znači da je osoba obezvrijeđena, to ne znači da je osoba nepismena u našem, iskrivljenom razumijevanju. Ovo je jedna, jedna izuzetno dakle, precizno smišljena dakle, potvora na muslimane, jer znate, kad s druge strane imate intelektualca, on odmah, kad ima intelektualca s ove strane, postavi vam pitanje čovjek, pa kaže kako ti tako pametan čovjek slijediš nepismenog čovjeka. Dakle, on kad kaže za Muhammed, ali slatve sam da je nepismen, uglavnom podrazumijeva ovo što smo rekli na početku podrazumijeva osobu koja je totalno neupućena u život koja je željna sa dakle haman za sadake i tako dalje i sad se ljudi čudom čude ti intelektualac i tako dalje slijediš a mi smo ništa mi smo praška u odnosu na veličinu dakle misli ideje mohameda ali i slat veselama i onda za one koji prate filozofiju pa uzmite samo malo pročitajte koliko vrhunski filozofa vrhunskih matematičara je bilo nepismeno u njihovom razumijevanju, jer nisu koristili pisanje, u glavi su vršili sve matematičke operacije, koliko prijedoni filozofa, nemate ništa od njih, imate njihove ideje, zapi drugi su zapisali njihove ideje. Zašto se za, za njih ne kaže da su nepismeni? Stražite malo pa vidite. Zašto se za njih ne kaže? Nego samo za poslanika se veže nepismen, nažalost naši slušalci dakle, prihvate i to zdravo za gotovo pa kažu da, on je, on je bio nepismen. Ne, cijeni naši slušalci, nije bio nepismen nego vrate se na nivo koranskog teksta, nije znao čitati ni pisati slova, veliki broj naših slušalaca ne zna koristiti navigaciju, ne zna neke napredne sisteme, to ne znači da su nepismeni, to samo znači da ne znaju to što ne znaju, a oni imaju prilike da to nauče i ne samo to, nego molim vas, od nas u današnje vrijeme je traženo, pazite, kod nas civilizacijski nivo zahtijeva da mi znamo sve to. Od Muhameda ali slatve selama niko nigdje ni na jedan način nije to tražio. Allah Đelešanu uzvišeni gospodar svijeta u ovom ajetu je dakle isključio mogućnost kompilacije da odnosno ubacivanja, osnovane sumnje da je Kur'an prepisan iz vrata Zebura i Inđila. Allah Đelešan otklanja svakom, svaku sumnju od toga, pa braću i sestri, Allah je naložio Muhammedu alaih da nauči toliko puno sadržaja i on ih je bez problema naučio. Pa mislite li vi da bi takav Muhammed alaih prvi haf prvi hafiz Kur'ana, jedan tako odgojen čovjek, mislite da bi imao problem da usvoji 27 oblika slova? Da mu Allah Đelešanu naredio. Ali njega Allah Đelešanu napravi s upravo da spriječi ove, ove optužbe na ovaj način. Ne, ne, ti si Kur'an prepsivao, nisi u početku, ali si kasnije naučio pa si kompilaciju pravio pa si prepsivao a neka rješenja i tako dalje. Allah Đelešanu trajno isključio tu mogućnost, naravno nama je ostavio da razmišljamo o tome o poslaniku Muhammedu alaihi da, da taj segment njegovog života razumijevamo isključivo u kontekstu u kojem je on živio. Nadamo se, doktore, da će i ova emisija doprinijeti promjeni stavova i predrasuda koje su prisutne po ovom pitanju. Hvala vam. Ako dozvolite sam još jedan primjer, realni eksperiment koji su radili naučnici u Brazilu. Dakle, trojica naučnika su u 1993. godine su objavili rezultate svog istraživanja, posjetili su Brazil. I u Brazilu su našli veliki broj uličnih prodavača. Ta djeca su vam savršeno vraćala kusur, prodavala robu Znate, ono, prodaju banane, neku sitnu robu i tako dalje Savršeno su, i oni su kao istraživači, trojica, dakle grupni, grupno istraživanje Da podrže jedan drugog, analizirali to, primijetili su da ta djeca savršeno trguju Da savršeno komuniciraju, snalaze se, donose novac kućama Znate što je zanimljivo, A svaki put su im vraćali jednaku veličinu kusura Ta djeca i oni su to evidentirali, dakle, kako nalaže naučna metodologija. Nakon izvjesnog vremena dolazi tu istoj djeci, ta djeca znaju ponovo, savršeno oni vladaju kupovinom, prodajom, kusurom, novcem, kupuju novo, komuniciraju, funkcionišu djeca u svom ambijentu. Dakle, u današnje vrijeme, molim vas, kad su toj djeci dali školske zadatke, zadatke školskog tipa, dakle, iste zadatke koje su ona praktično živjela, molim te, saberi mi, a ako je, ako, evo, ili oduzmi mi, evo dam ti 10 maraka, kad o, ako roba košta 7, koliko će mi vratiti? Kad su im dali tekstualne zadatke, svega 30% učenika je znao riješiti taj rezultat. Ali kad su im još je manji procena znao riješiti taj rezultat, kad su dobili napismeno te zadatke, djeca su izgubila međutim kad su im oni rekli pa to je to, to isti onaj zadatak što smo na ulici radili dakle one pare da, ono što vi živite to ono što vi živite mi smo vam samo to zapisali onda su sva djeca dakle 98% djeci je odmah izračunalo te zadatke molim vas braću i sestre naši cijenjeni slušaoci ovo vam je i primjer dakle pismenosti ste Ali slatve salama. savršeno trgovao savršeno komunicirao savršeno se ponašao i tako dalje vraćao uredno kusur, uzimao ovamo zaradu dakle svoju nikada ni jednog trenutka nije nikoga oštetio niko se nije u siriji u šamu potužio na Muhameda ali salama da je loše izračunao da je, pardon da je zbunjen, da je nepismen. znate kako znate kako kupac reaguje kad, kad ga ovaj zakim je prodavač niko se nije požalio na Muhameda ali salama, čak naprotiv ljudi su njemu hrlili zašto zato što je Muhammed ali salat veselama od početka do kraja zračio ljepotom svog bića i ljudi, znate koji, kako imate situaciju? Primjer radi, ne znamo koliko u karavani, nemamo imamo pouzdane podatke, poziv istraživačima da to istraži. Kad je Mohamed slatve Islalatu sa grupom, sa karavanom, dakle u kojoj je bilo 20, 30, u, hajmo reći 50 bilo trgovaca. Eto, nek bude 50. I sad dolazi 50 trgovaca sa svojom robom u ša. Većina njih je prodavala Haman istu robu. Molim vas, cijenjeni slušalci, u jednoj konkurenciji, dakle hipotetički govorim 50, 50 je prodavača robi, od 50 prodavača robi imate jedan fenomen. Imate fenomen da Muhammed Ali više zarađuje nego ostali ljudi. Ljudi kad dođu kupuju robu, dakle on gleda deke, gleda dakle su, gleda one mirise koje su oni kupovali u Jemeni prodavali gore u Šamu. Gleda oni njihovo, dakle njihovu robu gleda. Ali imate pojav da ljudi hrle Muhammed Ali Salam. I on je zato najviše i zaradio i donio novca Hatiđa, Meser je to snimio, kaže, nisam nikad vidio čovjeka onakvog ponašanja. Nije, braćo, bio nepismen. Nisam nikad vidio čovjeka onakvog ponašanja. On zrači takvom energijom da ljudi naprosto hrle prema njemu. Svakom je, braću i sestre, bio čast i zadovoljstvo, užitak biti pred pejgamberom. Iako još nije dobio, dobio obavezu, teret vjeri, nego kao ličnost je tako lijepo zračio da su ljudi kao, magne, kao željezo na magnet dolazili i naprosto koristili trenutak pa makar možda malo i više plaćajući i skuplje nego ovi ostali trgovci jer ipak je bio trgovac kada je vidio da roba ide, dakle robu je prodavao. Nije bio poslanik u to vrijeme, ali je bio fantastično odgojena ličnost. Na kraju uzmite koliko kuranski ajeta govori da je njega Allah odgojio, e zato je on privlačio te ljude. Zato molim vas, braćo i sestre, nemojte nikada reći za Muhammed Ali Slatvi Salam da je bio nepismen i ne dozvolite drugima da govori da je bio nepismen. Ponavljamo, kuranski ajet nije znao čitati, pisati, to je istina, ali nepismen ne, ni u kom slučaju u našem značenju i razumijevanju tog pojma. Doktore Haliloviću, hvala vam još jednom. Drago nam je evo da pri kraju mjeseca Safera bližimo se mjesecu Rebiul Evelu, mjesecu rođenja posljednjih božjih poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve Drago nam je da na ovakav način dočekujemo mjesec Rebiul Evel i da razbijamo te neke stereotipe koji su prisutni kod nekih ljudi. Dozvolite još da kažem. Dakle, Muhammed alaihi sallallahu je bio primjer najboljeg mogućeg obrazovanja ovo pod punom odgovornošću kažem. Znate zašto? Zato što ga Hazret Iša prelijepo opisuje. Mi danas imamo koliko hoćete hafize u Bosni i Hercegovini. Hvala dragom Bogu, Allah nas je počastio sa hafizima. Imamo hafize i oni znaju Kur'an na pamet. Muhammed Ali je prvi hafiz. On je prvi memorisao cilji Kur'an na pamet i nije ga samo recitovao, nije ga samo govorio, nego po opisu hazreti Aisha i Muhammed Ali je bio Kur'an koji hoda. Braćo i sestre, sve što je došlo iz Kur'ana, Muhammed Ali Slatve selam je implementirao u svom životu. Pazite dalje, sve realne životne probleme iz bilo koje oblasti, a vidjeli ste da ima trenutak ratovanja, pa ima trenutak porodičnih problema, dakle ima trenutak kad mora biti sudija, ima trenutak kad mora biti imam, ima trenutak kad je trgovac, ima trenutak, dakle sve ono što, je, što zaokuplja naš realni život, ima trenutke kad mu djeca umiru, mora djecu kopati na dženazu, ima trenutke teški životnih mesela, teških problema, Znate što je zanimljivo? Muhammed A.S. je bio toliki stručnjak iz islamistike, toliki poznavalac Kur'ana, da govorimo sad malo akademskim jezikom, da nijednog trenutka nije slušaoca ostavljao sa porukom e, sačekaj malo da ja konsultiram ove. Dakle, samo se jednom desilo da su od Mohamed A.S. tražili informaciju, on je rekao nije mi došla objava, sutra ću vam reći, na, slučaj objavi sure Kehf, jel tako, kad mi Allah pošalje objavu odgovorit vam na to. U ostalim životnim situacijama naš pejgamber, ali slatve salam, istog trenutka je davao odgovore na ta pitanja. Znate li vi, cijenjeni naši slušalci, koji stručnjak iz koje oblasti je toliko kompetentan da u svakom trenutku vam daje odgovor iz te oblasti? O kom nivou kompetencije poznavanja realnog života, funkcionalnog poznavanja Islama mi govorimo. Mi danas imamo ljude koji su zatrpali svoje zidove raznim diplomama, ali kad mu tražite da uradi nešto konkretno, kad mu tražite da riješi neki problem, znate šta dobijate? Pa nisam tja baš zato ili dođi sutra ili tako dalje. To Muhammed Ali nikada nije radio. On nije od njega otišao u niko da ga je pitao nešto, a da nije dobio konkretan odgovor. Da, govorimo dakle akademskim jezikom. Znate li vi koji je to nivo kompetenciji? E kako spojiti jedan toliki nivo kompetencije 23 godine poslaničkog upućivanja, 23 godine dakle profesorskog rada, akademskog razmišljanja najvećeg nivoa, pa svi naši akademici i svi naši profesori kasnije, pa mi smo prašna pred nogama pejgambera ali i slatve salama, u odnosu njegovu kompetentnost. Kako spojiti taj nivu količinu kompetencije sa, sa riječi nepismet? koju ljudi sebi olako dozvoljavaju i tako dalje. Dakle, vraćamo se na funkcionalnost. Muhammed A.S. je bio obrazovan u svemu što je trebalo za njegov život i ne samo to, za sve naše živote. S tim da mi imamo obavezu da naučimo i ova slova i ove brojeve i tako dalje, dakle, da, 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 da tu ispunimo, a da nam je Bog dobiti što bliže i njemu, dakle, što se tiče ove funkcionalne životne pismenosti. Naravno. Hvala vam, doktore. Hvala vama. Dragi slušalci, pratili ste 58. izdanje emisije i badet veza sa stvoriteljem koji je za vas pripremio i vodio Edin Spahić. Naš današnji gost je bio profesor dr. Nezir Halilović, profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici i šef odjela za vjeronauku uprave za obrazovanje i nauku rijaseta islamske zajednice. Hvala vam na pažnji uz poziv da budete sa nama i narednog petka. Esselamu alaikum. Ibadeti približavaju čovjeka Allahu. Ibadeti donose unutrašnji mir. Ibadet razvija osjećaj sigurnosti. Ibadeti čuvaju od zla. Ibadeti podstiču na društvenu pomoć. Radio Bir. Vjerski program. Emisija Ibadet. Veza sa stvoriteljem. Tretiramo pitanja vjere, ukazujući na ispravnu praksu, pojami suštinu i suštinu ibadeta. Pojašnjavamo suštinu, vrste, način obavljanja i cilj ibadeta. Koliko poznajemo vjeru i osnovne vjerske propise? Da li ispravno izvršavamo naše ibadete, namaz, post, zekat i hađ? Kakav je doprinos ibadeta čovjeku? Petkom od 15.30 na talasima Radja Bir. Urednik i voditelj Edin Spahić. Ibadet ti doprinose jedinstvu. Ibadet podučava saboru i brizi o drugima. Ibadet doprinosi lijepom ponašanju i badet razvija svijest o odgovornosti radio bir emisija i veza sa stvoriteljem